Sura 84. El Inšiqaq, cijepanje, spuštena u Mekki, 25 ajeta. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Kada se nebo rascijepi i posluša gospodara svoga, a ono će to dužno biti. I kada se zemlja rastegne i izbaci ono što je u njoj i potpuno se isprazni i posluša gospodara svoga, a ona će to dužna biti. Ti ćeš, o čovječe koji se mnogo trudiš, trud svoj pred gospodarom svojim naći. Onaj kome bude knjiga njegova u desnu ruku njegovu data, lahko će račun položiti i svojima će se radostan vratiti, a onaj kome bude knjiga njegova iza leđa njegovih data, propast će prizivati i u ognju će gorjeti, jer je sa čeljadi svojom radostan bio i mislio da se nikada neće vratiti, a hoće. Gospodar njegov o njemu zaista sve zna. I kunem se rumenilom večernjim i noći i onim što ona tamom obavije i mjesecom punim. Vi ćete sigurno na sve teže i teže prilike nailaziti. Pa šta im je? Zašto neće da vjeruju i zašto kad im se Kur'an čita na tle licem ne padaju, već nevjernici poriču? A Allah dobro zna šta oni u sebi kriju. Zato im navijesti patnju neizdržljivu. Ali one koji budu vjerovali i dobra djela činili, nagrada neprekidna će čekati.